Gdje je riba? Gledajte ribu loviti. Kako virka. Vapni lijek bez stepenice. Napravi, da, ali šta točno ne znam. Ne znam kako ove ti se dosta puno da puno. Ti smo na prvo sedmo, to varijanta, ali možemo. Ima svjetlo odregotovo na potpuno se općemo. Ajmo u kolonu. Kolonu po dva, iza ruke. Iza ruke te moram držati se. Ne, sa Fopa klubom u Sisku. Ti ideš, jel? Ovo je popločeno naknadno, kod jednog renoviranja je to popločeno, ali te cigre su napravili nove, ali te nove su slabije izdržale nego one stare 2000 godina. Utvrda je bila spremna, ali ta utvrda je imala samo vanjske zidove. Ako pogledate ove tu gore otvore, dakle tu su išle te drvene grede i to je zapravo bio taj, možemo reći, pod u biti. To se sve, naravno, ta se utvrda kroz stoljeća i kroz godine mijenjala, tako da su, tada još nisu bili ovi stoljetski krovovi stavljeni gore koji ste vidjeli na kulama. Nekako taman biti